Veliki pozdrav svima, dragi ljudi. Ja sam Anita Frajman, vaša doktorica sreće i osnivačica 3H Food koncepta zdrave prehrane. U ovom današnjem videu pokazat ću vam mog novog prijatelja, odnosno Hurom H200, prekrasni sokovnik koji je upravo stigao iz tvrtke Enzita, iz koje dolaze i svi moji uređaji pomoću kojih pripremam 3H Food hranu. Prijašnji sokovnik također mi je bio marke Hurom, model H100, kojega krasi vrlo jednostavno čišćenje samog sita u kojem se cijedi sok. Također, dakle, ovaj sokovnik ima dodatno neke bolje karakteristike nego H100, to jest možemo reći da je njegov nasljednik. Pa možemo zajedno zaviriti ovu kutiju i pogledati premium mat crni luksuznog izgleda najnoviji sokovnik koji ima ujedno i dizajn koji je bio nagrađivan brojnim nagradama. Ovo je all-in-one juicer, što znači da on i sjecka i cijedi, zato je poseban jedinstven na tržištu, dolazi sa jamstvom od 10 godina na motor i 2 godine na ostale dijelove. Neke težine otprilike oko 6,5 kg, vrlo je elegantan i vitak i doista će, mislim, napraviti pravu revoluciju kod svih onih koji se bave sa cijeđenjem sokova. A ja to doista preporučam svima kao enormno bitnu stvar da u svoju prehranu uvedu zdrave, svježe cijeđene sokove. Kad zajedno otvaramo ovu kutiju, vidjet ćemo da se prvo unutra nalaze upute. Zatim najvažniji dio samog sokovnika, odnosno možemo reći i najveći. To je naravno ovaj ovdje dio koji se naziva baza sokovnika. Evo ga, to je baza sokovnika u kojem se krije motor koji je snage 200 W. On omogućava negdje od 43 do 50 okretaja u minuti i također ovaj sokovnik ima u sebi i sigurnosni senzor, što znači da ga nećete moći pokrenuti ukoliko sve dijelove niste namjestili kako treba. Ono što osim ovog predivnog dizajna i mat izgleda i njegove zapravo veličine prvo uočavamo je da ovdje ima jedna rupa, a ta rupa zapravo je namijenjena izbacivanju pulpe koja je u ovom sokovniku integrirana u sam sokovnik, odnosno u samu bazu. Dakle, ovo je posuda za pulpu koja se vrlo jednostavno umeće ovdje iza na klik i to je to, vrlo jednostavno se vadi i prazni. Mnogi od vas koji već imate sokovnike znate kako je otvor za pulpu vrlo često mali i tamo znaju zapeti na vlakna, posebice ukoliko cijedite primjerice povrće, posebice vlaknasto povrće kao što je recimo američki celer, tako da su sve te nedostatke, ajmo reći, na ovom sokovniku nadišli. Kao što vidite, dakle, ovdje nalazi se doista velik otvor za pulpu, tako da vam pulpa više neće zapinjati i neće biti izazova, barem ne po tom pitanju. Zatim, još se u kutiji nalazi dodatno sito. Sad ćemo gledati njegov ovaj krovni dio, a to je, dakle, pametna komora. Evo ga, nešto veće nego inače. Dakle, standardni sokovnici običajno bi imali samo ovaj ovdje dio unutra, ja ću to sad sve raspraviti da vidite. Dakle, identično kao i model H100 o kojem sam već prije pričala, nema onog sita sa sitnim rupicama koji se doduše malo teže čisti, iako nije ništa kraj svijeta, naspram prijašnjih sokovnika kakvi su bili prije recimo nekih 20-25 godina unazad, kada sam ja pravila svoje prve sokove, to je zaista bila prava muka. Današnji su modeli stvarno radikalno pojednostavljeni. Dakle, ovaj sokovnik kao i prethodnih H100 ima vrlo jednostavne mehanizme za čišćenje. Dolazi sa dva sita, dakle jedno je za nešto bistriji sok, drugo sito je za malo gušći sok, više kašastiji sok. Vrlo, dakle, jednostavnog umetanja, ovaj jedan dio, dakle, ulazi u drugi dio. I sve skupa ide na svoju poziciju, ne možete pogriješiti što ima 4 dijela i to jednostavno sjedne unutra. Nakon toga stavljamo ovaj valjak koji će zapravo prešati sokove.
I dakle gore stavljamo ovaj ovdje dio koji je vrlo poseban, dakle posebna komora i to je ono što čini ovaj sokovnik malo većim, ovako posebnim i zašto se on zapravo zove all-in-one juicer. Dakle, ova komora koja ovdje dolje se klikne kako bi se mogao otvoriti ovaj najveći poklopac na svijetu, doista ima najveći otvor u svijetu sokovnika. Ovo je čak promjera 18 cm. Tako da vaše voće i povrće možete bez pretjeranog sjeckanja doslovce u komadu ovdje napuniti. U ovaj bi vam spremnik trebalo stati negdje oko otprilike kilogram voća, odnosno povrća. Također kad stavimo zapravo unutra voće i povrće, uvijek imamo još ovaj manji ovdje otvor na sokovniku koji nije zatvoren i kroz koji možemo dodavati još neke ostale stvari koje možemo dodati u sok. Primjerice mrkvu ili celer američki, ili ako ćemo dodati šumsko voće ili bilo što drugo što ste zaboravili. Naravno to možete napraviti ponovnim otvaranjem samog ovog gornjeg dijela spremnika, a možete i kroz rupu dodavati. Na taj način, s obzirom da ovdje ima nož unutri, kao što vidite, dakle nož koji se okreće, rotira se, zajedno zapravo se rotira sa ovim donjim dijelom, vaš sokovnik će i sjeckati voće i povrće koje stavljate unutra i automatski u istom trenutku će sjediti ovaj ovdje donji dio. Vrlo jednostavno se stavlja, dakle gore ne možete puno pogriješiti, samo ga stavite i zakrenete. I sve skupa, ovako ću okrenuti da vidite, dakle samo se ravno umeće ovaj sokovnik, zato što ovdje ima dovoljno veliku rupu, da ga stavite ravno i da on klikne unutra. Također ono što je bitno i što krasi ovaj sokovnik, što je posebno i drugačije nego prije, na ovom dijelu vidite dakle da ovaj bubanj za cijeđanje, u kojega stane otprilike oko pola litre soka, ima nevjerojatno veliki otvor kroz koji sok cijedimo van, odnosno kroz koji sok curi van. Naravno u vašem paketu dobijete i posudu za sok. Jako je praktično što zapravo ovaj otvor po prvi puta na tržištu ikada cijeli otvara, tako da u kontekstu pranja bit će olakšano brojnim zapravo korisnicima pranje još na jedan dodatan način. Ovdje iza je tipka za paljenje, dakle tu ga palimo prema gore, odnosno ovo je reverse tipka ukoliko slučajno nešto zapne kako bismo malo olakšali sokovniku i podigli ga prema gore. Rećete možda ima još jednu komoru pa da je to još više pranja nego u prethodnim sokovnicima. Zapravo ne, vrijeme pranja je negdje oko 30 sekundi. Sokovnik je zaista jednostavan, kao što ste vidjeli nema onog sita unutra. Tako da dok biste na nekim drugim modelima možda sa četkicom ribali to sito. Naravno, pretpostavljam tu negdje mora biti i štap i četkica. Evo ga. Dakle, dok biste na nekim drugim sokovnicima možda sa četkicom ribali to sito, u ovom slučaju to nećete moći morati raditi, nego ćete umjesto zapravo toga oprati ovu gornju komoru. Tako da zapravo vremenski mislim da je to apsolutno jednako. Dakle, pomoću ovog štapa, ukoliko nešto od povrća ili voća zapne, možete lagano potisnuti. Nemojmo zaboraviti da je ovo slow juicer, odnosno spori sokovnik i da ga ne treba previše maltretirati sa tiskanjem stvari prema dolje, on će sam odraditi svoj posao. Tako da je zaista pojednostavljeno pranje i održavanje na maksimalno, nema mukotrpnog pranja, nema mukotrpnog ribanja i sve što vam treba zapravo je samo da si kupite kvalitetne namirnice, voće i povrće i da uživate u svojim prekrasnim sokovima. Također, kao što vidite, sokovnik je poprilično uzak, dakle uskog je dizajna na način da neće zapravo biti prevelike komplikacija u kuhinji, to jest neće preuzimati previše vašeg dragocjenog prostora u kuhinji. Možemo ga kratko i upaliti. Evo ga. Dakle, kao što vidite, on je poprilično tih. Ova komora se ovdje vrti. Čim vi otvorite zapravo ovaj gornji dio komore, sokovnik automatski stane sa radom. Dakle, to je taj sigurnosni dio. Stavite stvari koje želite cijediti i čim kasnije zatvorite, naravno on opet prestaje. Ja ga idem sada na brzake oprati jer jedva čekam napraviti svoj prvi svježe cijeđeni sok. Ovaj put ću staviti samo velike jabuke da vidim kako izgleda u novom modelu H200 u kojem ne moram po prvi put sjeckati jabuke nego stavljam cijele u komadu.
Napravite i vi svoje zdrave sokove i učinite si svoju prehranu onom koja potiče vaše zdravlje i koja je zaista vaš najbolji saveznik. Veliki pozdrav svima!